Dobrodošli u novu emisiju Gradska skica portala Volim Ivanić. Jesen je lagano pristigla na radost svih onih koji nisu baš ljeto voljeli jer bilo je užasno vruće. Jeseni se raduju i građani Ivanić grada. Veliki jesenski gradski izazovi su pred nama, a o njima će najbolje govoriti naš gradonačelnik Ivanić grada Javor Bojanleš. Dobrodošli u emisiju. Hvala lijepo, dobar dan vama, svim građanima Ivanić grada, svima koji nas sada gledaju i slušaju. Osim ovih fešti koje su zapravo tradicionalne, kao što je Vučijada, kao što će biti Božić u Ivaniću, ajmo mi ovim konkretnim stvarima. Šta građani Ivanić grada, evo, šta ih očekuje zapravo ove jeseni? Što ste pripremili evo, tijekom ovog ljeta dok smo se sunčali neki, a vi ste radili? Pa evo, moram reći da stvarno u pripremi dokumentacije koja je naravno potrebna za bilo koje radove se radi konstantno u gradu i u gradskoj upravi, da naprosto onda stvari se nekako redaju jedna za drugom u smislu radova, prvenstveno na infrastrukturi grada, gradskim cestama, prometnicama. Evo, ono što je vidljivo je da je upravo ovih dana krenula i Moguševa ulica, znači u smislu uređenja. Prvi dio te ulice smo napravili još prošle godine, ove godine ćemo završiti ovaj dio sada koji se radi. To je ulica evo u centru grada, strogom koja je zapravo možda čak i u najlošijem stanju i došlo je vrijeme da se u potpunosti rekonstruira. Uz to, evo, bit će i radovi na nekoliko nogostupa planirani. Planiramo, evo, započeti sa uređenjem nogostupa prema Kloštar Ivaniću u onom dijelu od Etanske pa prema gore. Tu ćemo također zamijeniti i plinske instalacije, plinsku mrežu. Također ćemo i ovaj županijski most koji je rađen na cesti prema Posavskim Bregima, gdje nije zapravo sad pješačka staza povezana, ne postoji znači poveznica između te staze na mostu sa nogostupom, gdje ćemo krenuti onda u uređenje novog, izgradnje novog dijela, novog nogostupa, a također i popravak onoga staroga dijela. Tržnica u našem gradu, znači već godinama propušta, curi nam krov, tako da je upravo natječaj u tijeku i za taj dio posla. Očekujemo kroz koji dan otvaranje samih ponuda, vidjet ćemo koji je najpovoljniji izvođač i krenut će u rekonstrukciju krovište gradske tržnice, gdje ćemo, evo, nadam se, uspjet riješiti taj dio priče. U planu je također i na sportskom parku Zelenjak, krovište nad tribinama nogometnog stadiona. To je također, evo, natječaj koji će uskoro vrijeme izaći van. Šetnica se radi, nadamo se, evo, da će i do kraja godine se završiti taj dio s jedne i sa druge strane, znači već postojećeg dijela koji je izgrađen. Samim time će se otvoriti evo i nova neka gradska područja koja su bila zakrivena i skrivena od pogleda. Već se sad može malo prošetati, evo ja koristim tu priliku da malo i kroz gradilište prođem i stvarno su lijepi ti neki novi vidici, novi tereni koje se ovom prilikom će zapravo otvoriti za građanstvo. Imamo i projekt, znači, sanacije jednog dijela, odnosno nadogradnje nad onim dječjim igralištem, Splash Parkom. Tu ćemo imati, znači, još neke dodatne sadržaje i dodatnu rekonstrukciju toga dijela. O samim projektiranjima možda ne bi sad koja su u tijeku, jer je od projektiranja do realizacije dosta dalek put. Tako da je to jedan dio, rekao bih, posebne priče. A mislim da je ovo od samih radova i izgradnje manje više sve pobrojalo za ovih par mjeseci što je ispred nas i što očekujemo da ćemo otvoriti od radova. U onom dijelu koji je naravno problematike, najaktualniji je evo nakon ovih kiša, je urušavanje dijela zemljišta na privatnoj parceli, znači gdje je planirana izgradnja stambeno-poslovne zgrade. U tom kontekstu evo, je i zatvoren promet na županijskoj cesti, na Savskoj ulici kroz grad, kod kraja Savskog mosta.
radi opasnosti urušavanja. Problematika evo koju smo, rekao bih, mi iz grada i upozoravali, prvenstveno bojazan od te građevinske jame prema rijeci Lonji da ne bi došlo do urušavanja nasipa, a onda evo sad se otvorila i ova problematika. U fazi je znači rješavanje, radovi koliko znam na sanaciji će započeti danas i u sljedećih tjedan dana bi trebalo sve biti sanirano i normalno pušteno u promet i cijela znači ta problematika zatvaranja te ceste u tom dijelu bi se trebala riješiti. Tako da evo i ta jedna nemila i nezgodna situacija koja je uzrokovana velikim oborinama i samim gradilištem koje nije bilo u tom dijelu vjerojatno zaštićeno, mogu reći da su se desili ti problemi i na sreću bez ipak značajnih nekih posljedica, nije bilo žrtava ni veće materijalne štete, to će se sada sanirati. I možda evo službe koje su i prije trebale reagirati, prvenstveno mislim na županijske ceste i na Hrvatske vode, da će se sada uključiti u to i očito će se taj problem riješiti. Također, evo, pada mi na pamet sad i također da je u tijeku i veliki projekt koji provodi tvrtka A1 koja je dobila posao, a grad Ivanić-Grad se aplicirao na sredstva Europske unije, to je uvođenje širokopojasnog interneta, optike, optičkog kabla koji se evo aktivno provlače kroz grad i kroz ostala područja i očekujemo evo i tu da ćemo do završetka projekta je ostalo još par mjeseci, da ćemo konačno imati i pokrivenost brzim internetom na području cijeloga grada. A šta to znači da oni koji imaju recimo A1 do sada privatno više neće trebati ili će imati dobru liniju preko grada? Pa, znači A1 se zapravo obvezuje da će riješiti optiku, optičkim kablom povezati znači sva dijelova. Ona inače je projekt najznačajniji zapravo za ruralna područja gdje ne postoji ekonomska isplativost koja će ovim putem biti zapravo pokrivena. Manji problem je u ovim stambenim dijelovima, urbanim dijelovima gdje postoji zapravo dobar financijski interes same tvrtke, jer svako naravno danas će to platiti i to želi. Međutim, ova područja okolna, seoska, ruralna područja oko grada, gdje je investicija prevelika da bi bila isplativa jednome takvom gospodarskom subjektu, ovom prilikom će se i ta područja pokriti sa mrežom. To je područje grada, Ivanić grada, stali se sa Križem, Kloštrom. U našem projektu su i Križ, i Kloštar, čak i grad Dugo Selo spada pod Ivanić grad u smislu vođenja ovoga projekta. Tako da je to jedno šire područje, za nas su naravno najznačajnije naša ruralna područja i naša sela oko Ivanić grada koja će biti pokrivena sa brzom internetskom vezom. Možda bi mogli reći još nešto o ovim solarnim panelima, to je jako popularno. I vidim da ljudi sami već i o kafićima razgovaraju. Mi smo, što se tiče grada, znači postoji ona naša mjera u kojoj mi sufinanciramo izradu projektne dokumentacije. Pa evo, apeliram na građane da se mogu javiti u grad i da grad će tu znači sufinancirati taj dio priče. Što se tiče samog grada, mi imamo naš projekt izgradnje solara na gradskim objektima. Već smo govorili da prva elektrana je puštena na visokoj školi. Sada očekujemo evo taj norveški fond na koji smo se prijavili, rezultate i izgradnju u sljedećem periodu ostalih 9 elektrana. A ostalo je ipak su nekakve investicije koje su na privatnim objektima, kućama, na svakome od nas da se izračuna i odredi se da li je to isplativo ili nije. Za nas ono što je ipak važno treba reći, a to je da su ovi zadnji paket mjera vlade ipak pomogao i rasteretio, prvenstveno kad govorimo o gradu, onda je to su javni prostori, javne zgrade i vrtići koji će ipak biti sada svrstani u nekakvu kategoriju povlaštenih cijena energenata, čime bi se trebao evo smanjiti stvarno taj značajan udar koji smo očekivali, prvenstveno zbog toga što su ti objekti prije se vodili kao gospodarski, imali su značajnije veću cijenu. Rekao bih, po sadašnjim tržišnim uvjetima cijene plina, to bi bilo gotovo neodrživo grijanje za nas kao grad i na neki način evo pohvalit ću te mjere koje će omogućiti da
normalno funkcioniramo u periodu ispred nas. A evo i sad kad razgovaramo i kad smo se dotekli do takvih vrtića, upravo danas je tehnički pregled na proširenju dječjeg vrtića Žeravinec. Znači, izgradili smo jedan novi dio, novo krilo koje će sa 1.10. krenuti zapravo u funkciju. Radi se o 4 odgojne skupine nove. Jednu također još dodatnu smo uspjeli osigurati u centralnom vrtiću, tako da od 1.10. zapravo krećemo sa 5 novih odgojnih skupina. Proširujemo kapacitete dječjih vrtića. Naravno, tu ćemo i zaposliti dodatnih 6 tetica, 2 spremačice, što je naravno dodatni trošak, ali smo riješili onaj problem koje je postojao u ljetno vrijeme, kada smo govorili da zbog nekih mjera ministarstva, koje nije više dozvolilo dodatni upis 20% više od standarda, imali smo situaciju da jedan određeni dio djece nismo znali da li ćemo ih uspjeti upisati ili ne. S obzirom da smo imali problema sa izvođačem radova, nismo tada još to komunicirali sa javnošću da li ćemo stići završiti taj objekt ili ne. Uspjeli smo, evo, završiti radove. Sa današnjim danom, evo, će proći tehnički pregled i sa 1.10. po informacijama koje imam, evo, od ravnateljice vrtića, znači sva djeca gdje su oba dva roditelja zaposlena će biti upisana zapravo u naš gradski dječji vrtić. Pa sam zadovoljan i time. A što se tiče povećanja cijena? Povećanje cijena vrtića je zapravo jedna nužnost. Moram reći da smo mi više od 10 godina imali istu cijenu dječjeg vrtića. Sa ovim povećanjem smo donekle ublažili, rekao bih, ukupni udar na proračun tog dijela. Gledajući sad unazad tih 10 godina, mi smo stvarno proširili kapacitete vrtića za nekakvih 10 odgojnih skupina, znači upisujemo gotovo 100 djece više nego što je to bilo prije. I nekakve privatne kapacitete smo također financira grad, otvorili smo i neke nove objekte sa ovim proširenjem. Znači, gotovo 10 novih skupina upisujemo, a ukupna problematika koštanja cijena, mogu reći da je cijena vrtića, već sam rekao, bilo ista 10 godina. Prije 10 godina nas je dječji vrtić u proračunu, kad govorimo o proračunskim sredstvima grada, koštao nešto više od 6 miliona, oko 6,5 miliona kuna. Sa današnjim danom, znači taj trošak i sa otvaranjem ovih novih kapaciteta, proširivanjem vrtića sa ovih dodatnim grupama i troškovima života, znači taj trošak vrtića je preko 12 miliona kuna. Znači troškovi su u duplo, a cijena je zapravo bila nepromijenjena i jednostavno nije više bilo održivo držati tu cijenu. Ja osobno mislim, a i gledam kako se i kreću cijene okolo, da opet ta naša cijena nije pretjerana i da je u odnosu na ono što naš dječji vrtić pruža djeci, da je to korektna cijena i da nije nešto što je nedostižno. S time da kažem, one odredbe koje su i do sada bile, a ticali su se neke pogodnosti, znači kod dvoje djece, troje djece upisano, socijalni kriteriji i neki drugi kriteriji dalje ostaju na snazi i primjenjuju se i dalje. I mislim da je ovo sad, koliko god je to možda nepopularno, ali je ipak normalno. Treba tu i reći da je grad Ivanić Grad aplicirao i prijavio se na natječaje koji su otvoreni za izgradnju novog vrtića, da mi, znači, smo već u izradi glavnog projekta i kroz koje mjesec ćemo imati građevinsku dozvolu za izgradnju novog vrtića koji će se nalaziti iza đačkog doma. To je vrtić će imati 10 novih odgojnih skupina. Također smo aplicirali i proširenje vrtića u Graberju Ivanečkom, gdje će se za još 2 skupine proširati, tako da očekujemo kroz idućih, znači, godinu do 2, uz sufinanciranje, znači, i sredstava Europske unije, da ćemo dobiti novih 12 skupina, jedan cijeli novi vrtić. Sada imamo 27
odgojnih skupina u našem vrtiću. Sa ovih novih 12, znači rašćemo na 39 i time bi trebali sigurno zadovoljiti kapacitete našeg grada u tom segmentu za jedno duži vremenski period. Još se očekuje, zapravo i vrijedi ovaj javni poziv za priključke na gradske vodovode? Pa da, koliko imam informaciju, on je ponovljen. Znači, naši građani i dalje koji nisu aplicirali ili nisu se prijavili, a u sklopu ovog evropskog projekta, znači koji vodi naša tvrtka Vodovod i odvodnja Zagrebačke županije, svi imaju pravo priključiti se besplatno zapravo na vodovodnu mrežu i na proširenje vodovodne mreže, pa evo apeliram na građane i koji to još nisu učinili, a žele se priključiti, imaju uvjete da se priključe na vodovodnu mrežu, da to učine sada, s obzirom da će to u ovom trenutku napraviti besplatno, odnosno neće ih koštati ništa. Treba reći da je taj projekt sada u završnoj fazi što se tiče proširenja vodovodne mreže. Znači, ostali su upravo najveći dio priključaka samih građana. Glavne dionice, odnosno glavni dijelovi izmjene glavnih tih vodovodnih cijevi su završeni, osim još u par navrata. Također ću se ispričati ovom prilikom kao gradonačelnik našim građanima radi problema koji se javljaju na prometnicama, prvenstveno su vezani uz izvođače radova. Tako već nekoliko mjeseci stoji neasfaltiran dio prometnice prema Kloštru sa lijeve strane, koji izvođač još uvijek nije sanirao jer ide još izgradnja zapravo jednog dijela. Te cesta nije asfaltirana i vozimo se već mjesecima na taj dio. I često se spominje ovaj dio prometnice ispred gradske uprave gdje je sanirano i asfaltirano, pa su propao je već asfalt, jedan dio na Savskoj. Moram ovdje samo pojasniti da grad nema ingerencije zapravo ovdje, niti je grad naručitelj radova, znači niti je grad ima kontrolu nad nadzorom, nad izvođačom, niti smo investitor, a problema ima. Mogu reći samo da grad te dotične prometnice nije preuzeo, što znači da niti samim izvođačima taj dio posla nije plaćen, niti isplaćen, i da smo i prošli tjedan imali sastanak u kojem naprosto tražimo i inzistiramo da izvođači ponovo naprave taj dio posla koji nisu kvalitetno izvršili. Jasno mi je da to ljudima smeta, ljudi to primjećuju, živcira ih to i nezadovoljni su to kao i mi. I jasno mi je i da je kriv za sve gradonačelnik, i ja to spremno sam, spreman sam to prihvatiti i prihvaćam te kritike, iako znam da nemam odgovornost niti mogućnost da djelujem. Ono jedino što bi bilo u našoj mogućnosti da to napravimo sami, ali tada smo potrošili proračunski novac na način na koji to nismo smjeli i naprosto ćemo morati svi zajedno se strpiti da i izvođači ponove, poprave taj dio, znači koji nisu izvršili. Jedino što može biti utjeha, nekako je našim građanima, da im taj dio nije ni plaćen i nije im plaćen taj dio posla zato što nije korektno obavljen i neće im biti plaćen dok ga ne poprave. I to je ta situacija. Također treba je reći da očekujemo početak radova na izgradnji kanalizacijske mreže, da je natječaj objavljen, da imamo izvođača, znači radova, da je prošao rok žalbe i da od iduće godine možemo očekivati izgradnju kanalizacije i kanalizacijske mreže u dijelovima gradova gdje to nije. To je cijela naselje Lonja, Opatinec, Jalševec, Tarno, dio Cagenca, Šumečani, Deanovec. Znači, kreće od iduće godine, pa sljedećih 4 godine je rok za izgradnju kanalizacije i onda nas tek očekuju pravi problemi i prava kopanja, prekopavanja i veliki zastoj i veliko gradilište će postati cijeli grad, a onda ćemo tek svi skupa morati imati dobre živce da to dočekamo, onda i kraj tih radova sa izgradnjom novog pročistača.
U tom kontekstu će na većini tih dijelova grada ići i izgradnja novih prometnica, gdje se grad priprema da osigura financijska sredstva, izgradnja većeg dijela nogostupa uz prometnice gdje ih nema. To je ona priča o kojoj pričamo već niz godina i ljudi već pomalo već pričaju kad će. Evo ga, mislim da od iduće godine po segmentima i po dijelovima grada kreće izgradnja kanalizacijske konačno mreže grada u onim dijelovima gdje nema. Hvala najljepša na razgovoru. Evo, nadam se da će većina toga ići po planu. Žao mi je što je ispalo zbog ceste tako, makar mi bi rađe da ste vi platili, a da je cesta kako treba. Je, samo je to, nije baš da, po zakonu. Nije, no. I tada bi to je mogli, ali tada bi se mi trebali kao naplatiti od izvođača, ali je to onda procedura koja je za nas gotovo nemoguća, zato što je onda cesta popravljena, svima sve štima i pitanje je da li bi se ikad uspjeli naplatiti, a to su značajna financijska sredstva i poprilično veliki novci da bi ih se na taj način trošilo, a ipak svako nek napravi svoj dio posla kako je to predviđeno zakonom. A nemamo druge alternative. Evo, hvala vam lijepo. Želim vam slatke brige oko Bučijade. Dakle, prepustit ćete se, uživat ćete kao što će svi Ivaničani i ljudi koji su dobro došli u naš grad. Svakako. Pa ćemo krenuti sad prvo, baš ona jesenska priča koja kreće dalje ka ovim većim zahvatima i koji su od komunalne važnosti za naš grad. Hvala vam još jedan puta. Hvala vam. Ovo je bio gradonačelnik Ivanić, grada Javor Bojan Leš. Pratite nas na društvenim mrežama, na YouTube-u, portalu Volim Ivanić, na Facebooku i do neke nove zgode. Lijepi pozdrav. Hvala još jedan puta.